za start, prvi zavoj svaka u svojoj stazi i onda nakon oznaka ide se u prvu stazu, da vidimo tamo čini se odmah od početka Dina Feld 1038, startni broj 2010. godišnji klub organizatora Mladost Zagreb. Mladost povela po broju organizacija ove godine, jučer 10.000 hodanja, danas Hals, idući vikend više boj, dva dana više boj s prehranom, dvodnevnom prehranom po popularnim cijenama. Ove godine iznenađenje za ljubitelje dobre kapljice i dobrog mesa, a bit će i vege, po navodno tofu. Idemo sada da vidimo ovdje Dina Fel vodi, a Lana Horak to pokušava držati. Lana Horak, jedna također sjajna pečarka, pobjednica je bila u dalju, ali odlično teči, a ovdje na trećem mjestu za Peter Petra Alade se probila. Fel prolazi na 1.10, to je ritem za 2.20. Sisak tamo na trećem mjestu, Vida Cetinjanin za Sisak i Jela Mesić su prijavljeni za atletski klub Sisak. Mislim da Jela Mesić je tamo treća, ide za Agro na četvrtom mjestu. Tamo Franka Baruna, tamo napred je Dina Fel. Lana Horak na četvrtom mjestu, Baron treća, tamo Mesić, a napred ide 600 metara za Dinu Fel, 1.45, to je utrka za 2.20, uspjeli zadržati ovu brzinu, bit će to njen bolji rezultat nego u dvorani kada je postavila mlađi kadetski rekord. Inače, mlađi kadetski rekord drži Leonarda Ravlić iz Hajdunka Splita, kada je trčala 2.17, igra malo podjeti djeskom, Baron tamo sve jače bili šira, ali Dina Fel ide uvjerljivo napred i vidjet ćemo sada borba sa stopericom, može li to biti brže od 2.21, to će tu negdje biti blizu. Fel prva 2.22.36 stiže ovdje za Agram i Franka Barun, pa za Sisak tu stiže i Horak, evo, blizu svog osobnog rezultata, ali prije nje je došla i Petra Alemek, evo, to je bila dobra utrka za ove kategoriju mlađe kadetine na 800 metara, jedna specifična disciplina.